Splitsko gradsko vijeće jednoglasnom je odlukom 21. travnja 2015. godine proglasilo 30. svibanj Danom hrvatskih branitelja grada Splita. U sjećanje i znak zahvale, tim su povodom u Parku hrvatskih branitelja pred zgradom Banovine i izaslanstva grada Splita, Splitsko-dalmatinske županije i brojnih udruga proizišlih iz Domovinskog rata položila vijence i zapalila svijeće. Pa mislim da je doprinos splitskih branitelja, dakle šire područje Splita, ne samo ovdje u Splitu gradu, nego ljudi koji gravitiraju prema Splitu, bio je jedan od najznačajnijih na području cijele Hrvatske. Puno ih je poginilo, vidite tu i puno roditelja koji ne mogu zaboraviti svoju djecu, tako da je na današnji dan dužnost nas svi skupa da se podsjetimo i na poginule i na nestale i na žrtvu koju su napravili za Hrvatsku. Odnos između grada Splita i branitelja je jako dobar. Dakle, sve njihove potrebe u skladu sa našim mogućnostima i zakonom se prepoznaju. Izlazi im se u susret koliko god može. Uglavnom, suradnja je jako dobra i nadam se da će takva ostati i dalje. Svibanj je u novijoj povijesti stvaranja Hrvatske države obilježen značajnim događajima koji se danas obilježavaju. Tako se početkom 5. mjeseca obilježava godišnjica prosvjeda pred Banovinom, zatim prvog postrojavanja postrojbi Zbora narodne garde na stadionu u Kranjčevićevoj, pa sve do 30. svibnja, koji se do 2001. godine obilježavao kao Dan državnosti. Malo je poznato da je 30. svibnja 1991. godine pristigla prva skupina pripadnika Zbora narodne garde u grad Split. To je jedna od postrojbi koje su dva dana ranije, 28. svibnja 1991. godine, sudjelovala je na povijesnom postrojavanju snaga Zbora narodne garde na igralištu NK Zagreb. Zato se današnji dan obilježava kao Dan hrvatskih branitelja grada Splita. Ako se prisjetimo same 4. brigade, 114. 141. brigade, 6. domovinske pukovnije, 158. brigade u sklopu 6. domovinske pukovnije, svih oni koji su se kroz te postrojbe, ratne postrojbe kao specijalne policije s područja grada Splita, koji su se uključili u obranu domovine s obzirom na žrtvu koju su podnijeli, mislim da je on nemjerljiv. Mislim da on ima u temelje hrvatske državnosti utkan onaj segment koji će vječno ostati, odnosno nikad se neće moći izbrisati i morat ćemo se trajno i vječno prisjećati svih žrtava, svih poginulih hrvatskih branitelja i njima odavati pijetet, odnosno počast. Sam je podatak da je 242 poginula sugrađana grada Splita poginula, dalo svoj život za domovinski rat, dovoljno govori. Danas u društvu, evo danas sam čitao naslov u novinama koje je dao gospodin Bandić, da bolje da su poginuli nego da su živi doživjeli ovo što se danas događa. Mislim da on s tim riječima je kazao sve. Brojna izaslanstva vijence su položila i pred središnjim križem na gradskom groblju Lovrinac, ali i groblju hrvatskih branitelja. To je na spomen obilježju poginulim Bošnjacima, muslimanima u Domovinskom ratu. Devetnaestog svibnja Solinska turistička zajednica je predstavila svoj novi turistički proizvod, antičke radionice u kući Parač. Riječ je o novom turističkom proizvodu u našoj tradicijskoj kući Parač, smještenom na amfiteatru antičkog lokaliteta Salona, koji za cilj ima unapređenje uvjeta boravka turista na samom lokalitetu. Dakle, želimo stvoriti jednu dodanu vrijednost. Riječ je o radionicama poput izrade antičkih novčića, izrade replike antičke amfore i izrade antičkog mozaika, u koji su do sada bili uključeni djeca iz vrtića i škola s područja grada Solina i okolice, a sada želimo još više potaknuti turiste kojima je zapravo kuća Parač zadnja točka razgledavanja Salone. Osim sudjelovanja na radionicama, posjetitelji mogu razgledati izložbene predmete iz solinske arheološke zbirke, preuzeti turističke brošure te kušati neke od solinskih specijaliteta na licu mjesta. Radionice su bez naknade, naravno naplaćuje se ulazak u arheološki lokalitet Salona i zapravo sve te aktivnosti u koje se gosti mogu uključiti, koji imaju različiti vremenski period, dakle antički novčići mogu trajati od 15 do 30 minuta, izrada replike antičke amfore 2 sata. Dakle, sve to zapravo stvaranje preduvjeta za osnivanje jednog ljetnog rimskog kampa u budućnosti, gdje želimo pozvati i naše školarce iz kontinentalne Hrvatske da nam se pridruže, da provedu ljeto u Solinu kroz edukativne radionice, pa se nadamo evo u tom smjeru ići. Kuća će raditi tijekom cijele godine. Ljeti u periodu od 9 do 20 sati, a zimi od 9 do 17 sati od ponedjeljka do subote.
Turisti u Hrvatskoj traže osjećaj mira, i mentalnog i fizičkog. Jedan od ključnih faktora koji pruža gostima takav osjećaj je i činjenica da je Republika Hrvatska jedna od najsigurnijih zemalja, a zato su zaslužni i policijski službenici. Policija redovno radi svoje aktivnosti sukladno prosudbama rizika i broj ljudi, intenziviraju se aktivnosti u turističkoj sezoni, aktivnosti su usmjerene na sve segmente rada policije, od granične kontrole, temeljne policije, javnog reda i mira, kriminalističkih poslova i jednako tako operativne suradnje između policijske uprave Splitsko-dalmatinske i susjednih policijskih uprava. Naša suradnja se ne fokusira samo na radne sastanke, znači mi surađujemo cijelu godinu, intenzivno surađujemo na brojnim projektima, osmišljavamo zajedno brojne aktivnosti koje pomažu ne samo našim gostima, nego već i našim građanima da je stupanj sigurnosti u našem gradu što viši, da se osjećamo ugodno svi u našem gradu i da svi znamo, apsolutne sigurnosti nema, ali evo mi se trudimo da zaista zadovoljimo one osnovne preduvjete da bi nam svima skupa bilo bolje. Radni sastanci kao što je ovaj godinama su se održavali zajedno sa komunalnom službom, lučkom upravom, čistoćom i ostalim tvrtkama od posebnog značaja za sugrađane, pogotovo unutar sezone. Međutim, ove godine turistička zajednica je odlučila organizirati radni sastanak samo sa predstavnicima Ministarstva unutarnjih poslova, kako su oni ipak jedan od najključnijih faktora u održavanju sigurnosti i sklada u gradu koji ponekad ima čak i do 50% stanovnika više usred sezone. Jako puno pozornosti građani, to jest državljani strani u dolasku u Hrvatsku poklanjaju na nekoliko segmenta sigurnosti. Nije to samo pitanje kaznenih djela, to je pitanje ekologije, buka, nasilje, kad pričamo o istraživanju. A mi smo u percepcijama gostiju sigurna destinacija, apsolutno sigurnosti nema, ali upravo zato i radimo na ovakvim sastancima, na ovakvim druženjima, na razmjenama znanja i iskustava kako bi u slučaju bilo kakve neugodnosti u našoj destinaciji znali kako se postaviti i kako postupati da bi naš gost bio što manje ugrožen. A u cilju šta jednostavnijeg i boljeg rješavanja problema tiskali smo i promotivne materijale na svim jezicima gdje u kratkim crtama pojašnjavamo kako gosti trebaju postupati u slučaju bilo kakvih neugodnosti, bilo kakvih krivičnih djela, krađe i slično. Na ispomoć dolaze i strani policijski djelatnici. Ovaj model ispomoći stranih policajaca pokazao se kao dobar kod mogućnosti intervencija, ovim modelom se izbjegla jezična barijera. To je pozitivna praksa, to je prepoznato kao jedan hrvatski proizvod. To su ljudi koji ovdje imaju i između ostalog funkciju sigurnosti, osiguranja tog osjećaja sigurnosti za svoje državljane. Međutim, jednako tako služe i za promidžbu hrvatskog turizma, evo konačno i grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske. Uz činjenica da iz godine u godinu opada broj kaznenih djela u Republici Hrvatskoj, a pogotovo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, vjeruje se da će i po pitanju sigurnosti biti jedna kvalitetna turistička sezona. 25 godina nakon službenog osnivanja prve bojne 4. gardijske brigade u Resniku, jednak ponos i uzbuđenje, kao i 1. lipnja 1991. godine. Vrlo se rado sjećam tih trenutaka. Evo danas ovdje nakon 25 godina nemam riječi, mislim da mi srce ima veliki broj otkucaja. Nije bilo ni malo lako u to vrijeme oformiti brigadu. Prisjeća se prvi načelnik stožera brigade i zamjenik njenog zapovjednika Jakov Miletić. To nije bilo ni malo lagan posao, vršen je u vrlo teškim uvjetima, neimaštini, prije svega financijskim, jer za formiranje postrojbe osnovno je imati prije svega materijalna sredstva, između njih i financijska sredstva. Vrijeme je bilo vrlo skučano, u vrlo kratkom vremenu različite postrojbe, različiti ljudi sa različitim navikama, shvaćanjima, motivima prilaska, odnosno ulaska u postrojbu, želje za ulaskom u postrojbu, trebalo je to sve skupa dobro odvagati. Ilko Pavlović u to je vrijeme imao zaduženje osnovati prvu satniju u Resniku. S ponosom se sjećanjem vraća 25 godina u prošlost. U biti se zvala druga jer je kao takva došla iz Kumrovca i Rakitna od pripadnika policije. Mi smo ovdje formirali prvi 100 ljudi, Joško Macan je formirao drugu satniju, a sa nazivom prva. Tako su htjeli momci, jer su imali su ovdje zadatak, znači obučite ljude
i ta satnija je posle izvjesnog vremena, kako je brigada Irzerić rekao, bila raspuštena i dijelovi su dati kao nukleusi za Imotski, Sinj i Dubrovnik. 2,5 desetljeća od osnutka prve bojne 4. gardijske brigade u Resniku su na istom mjestu gdje je i bojna osnovana pred spomen obilježjem njezini pripadnici i štovatelji položili vijence. Prisjećajući se svih njezinih pripadnika koji su na ratnom putu brigade položili svoje živote u obrani domovine. Ja vam mogu reći da je prva bojna 4. gardijske brigade ovdje u Resniku, da se ona prva okupila, prva se popunila sa ljudima, sa vojnom opremom, sa naoružanjem i praktično kao takva ona je bila temelj za stvaranje najvećeg dijela 4. gardijske brigade, za koju znadete da je jedna od najelitnijih ili bolje reći možda najbolja gardijska brigada u povijesti Hrvatske države. U istinu možemo reći da smo počašćeni i ponosni mi Kaštelani što evo službeno ovdje je početak osnivanja prve bojne 4. gardijske brigade, ali to je u stvari evo neki način i početak organizirane obrane Republike Hrvatske. Uistinu smo ponosni, čestitamo svima koji su na bilo koji način doprinijeli najprije osnivanju, razvoju brigade i zahvala svima koji su učestvovali u toj brigadi. Načelnik personalne uprave glavnog stožera Oružanih snaga Ivan Zelić pripadnicima brigade obratio se u ime načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, prisjetivši se ratnog puta ove brigade. Ratni put, dakle, prve bojne 4. gardijske brigade bio je od pripadnika koji su činili tada prvu bojnu ovdje u Resniku, bio je u Kruševu, bio je u Kijevu, bio je na prostoru, dakle, Sinjskom, bilo je uloga u obrani Zadra, juga dole, dakle preko Maslenice i Oluje. Dakle, ispisane su najsvjetlije stranice hrvatske povijesti, a ova bojna ovdje iz Resnika, njeni pripadnici su ostavili velike tragove. Prvi borbeni zadatak brigade bila je akcija oslobođenja Kruševa u srpnju 1991. godine, a potom i oslobodilačke te obrambene akcije u okolici Zadra, Šibenika, Vodica te Dubrovnika i Dubrovačkog zaleđa. Brigada je sudjelovala i u akcijama Maslenica, Zima 1994., Skok 1 i 2, Ljeto 1995., Maestral i Oluja. U povodu obljetnice osnutka prve bojne 4. gardijske brigade služena je sveta misa u crkvi Blažene Majke Terezije u Resniku. Peta po redu jubilarna konferencija, krenilo je, sreća nije nam bilo kiše, inače bilo problema kod ulaza, dvorana se puni i jedva čekamo krenuti ponovo. I ove godine Shift okupio elitne svjetske developere, koji su ujedno osnivači i najpoznatiji developerski tvrtki današnjice u svijetu. Upravo oni na Shiftu drže predavanja o trendovima, iskustvima i izazovima, koji su pred programerima danas. Te je ovo prava prilika za sve zaljubljenike u nove tehnologije da poslušaju što se novo sprema, te kako su ovi giganti postali uspješni. Kao što vidite, oni koriste jedan resurs koji je dragocjen u gradu Splitu, a to je Hrvatsko narodno kazalište, kao mjesto gdje se mogu velike konferencije odigrati, a s druge strane koriste sveučilište kao izvor budućih svojih kadrova. Tradicionalno Shift konferencija ima i natjecateljski dio, Shift Hackathon, koji prethodi konferenciji. Ukupna vrijednost svih nagrada ovogodišnje hakatona je veća od 150.000 američkih dolara. Jedan od sudionika ovogodišnjeg hakatona je i Tomislav Brlek, koji se sferi inovativnog poduzetništva priključuje sa idejom pametnog uređaja za trening pasa, uz koji dolazi pripadajuća mobilna aplikacija. Aplikacija, pomoću aplikacije vi zapravo naučite kako trenirati svog psa, a pomoću našeg uređaja vi ga trenirate, spojite ga sa aplikacijom, te prvi puta vam omogućujemo da vaš pas ima levele, ima golove, ima achievemente, motiviramo vas, te sve te achievemente, sve te golove možete šerati na bilo kojoj društvenoj mreži ili uspoređivati sa svojim prijateljima. Dakle, mi smo napravili motivaciju za trening pasa, igricu.
U Splitsko-dalmatinskoj županiji posluje preko 500 registriranih malih obrta u IT i ICT sektoru, a zapošljavaju preko 2200 zaposlenika. U posljednjih 5 godina, prema podacima Ministarstva gospodarstva, porast izvoza softvera je bio 78%, a 2008. godine, koju možemo nazvati predkriznom godinom, ICT je ostvario veći promet od svih restorana, kafića i hotela u državi zajedno. Upravo je zato Shift konferencija jedan od najbitnijih startup događaja u jugoistočnoj Europi. Kroz ministarstvo, evo prijašnjim vremenom, kroz industrijsku strategiju naznačeno je potencijal samog IT sektora, ali moram reći da definitivno nije prepoznato da to nije samo industrija koja će pomagati razvoju informatizacije, ne znam, javne uprave, ili će se bazirati samo na širokopojasnim mrežama, nego to je više od toga. To je jedna nova industrija, to su ljudi koji svojim angažmanom ostvaruju velike prihode na svoj rad, veliku dodanu vrijednost. Ovo je peta godina i Splitsko-dalmatinska županija od prve godine financijski potpomaže ovu manifestaciju i to iznosom na godišnjoj razini od nekih 150.000 kuna. Cijenimo znači važnost, značenje ovog događaja, jer Hrvatska ne može konkurirati na europskom i svjetskom tržištu u proizvodnji automobila, bijele tehnike, računale itd., ali možemo u području visokih znanosti. Da grad Split koji obiluje intelektualnim kapitalom i ovim mladim generacijama pokazuje da se uspjeh može ostvariti i ovdje u našem gradu, pogotovo u ovom vremenu kad sve više mladih pokušavaju svoju budućnost i uspjeh ostvariti van granica. Na svima nama je da tu energiju, mladost, intelektualni kapital zadržimo ovdje i da ovo bude jedan dobar primjer da se i u Splitu može napraviti posao. Organizatori očekuju da se na ovogodišnjoj konferenciji ostvare brojne uspješne suradnje i projekti. Unatoč grmljavinskom nevremenu i neumoljivoj kiši, Splićani i Dalmatinci iz okolnih gradova i općina okupili su se na trgu Gaje Bulata u Splitu, ispunivši ga cijelog kako bi poručili da ne žele da se politika miješa u obrazovanje djece, time i u budućnost ove države. Ja sam zapravo jako zadovoljan u Splitu po kiši i dovući ovaj broj ljudi je priličan uspjeh, znači da je ljudima stalo. Mi smo zapravo samo iskoristili priliku što smo formalna organizacija da bi prijavili skupi, da bi ljude, odnosno građane i građanke pozvali da iskažu podršku svim nastavnicima, nastavnicama, učiteljima, učiteljicama koji su sudjelovali u radu stručnih radnih skupina za izradu cjelovite kurikularne reforme i mislim da je ovo ipak uspjelo unatoč kiši i mislim da će biti zanimljivo sada čuti i govornice. Imamo profesorice koje su sudjelovale na terenu, dakle koje su stvarno sudjelovale u izradi dokumenata, koje su obilazile ovu našu regiju i sudjelovale na brojnim sastancima. Imamo jednu majku koja je upravo upisala svoje dijete u osnovnu školu i koja zapravo ima svoja očekivanja od sustava obrazovanja što će raditi sa njenim djetetom, tako da smo stvorili zapravo prostor baš za stručnjake i za građanke da kažu svoje mišljenje. Iako za govornicom nisu željeli stranačke ljude, koordinator prosvjeda ističe da je prosvjed ipak političke naravi. I mislim da se ne bi trebalo slati poruku građanima i građankama da ne sudjeluju, odnosno da ne bi trebali da sudjeluju u političkim procesima, jer ovo je politika, dakle. Da li ovo znači da podržavate konkretno Borisa Jokića i njegovu skupinu? Naravno, s tim da treba poštovati njihovu odluku da traže razrješenje, to je legitimna stvar, treba poštovati i odnosno cijeniti to da su rekli da će novoj radnoj skupini koja bude imenovana pružiti svu moguću podršku da se proces nastavi dalje. Ono čega se ja bojim se miješanja politike i pritisaka, ali iskreno vjerujem da ovo nije kraj priče. Dakle, promjene su se dogodile, sviđalo se to nekome ili ne. Ljudi rade, u našim sredinama ljudi žive kurikulum. Dakle, to je proces koji je već započeo. Nacionalni kurikulum za rani odgoj i obrazovanje, o njemu sam kompetentna govoriti, definirao je temeljna znanja i temeljne vrijednosti i načela rada i to se u mnogome već provodi. Kvaliteta se pritom ne definira kao neko stanje u kojem ćemo svi doći, stanje nirvane, nego razvoj. Svi oni koji razvijaju refleksivnu praksu u autentičnim uvjetima, koji razvijaju osobni identitet, dakle oni već žive i reforme. I imaju ponovo priliku dati primjedbe, ali
te primjedbe trebaju biti argumentirane, trebaju biti znanstveno potkrijepljene, ne smiju biti etiketiranje, više je krajnje vrijeme da se prestanemo dijeliti na ustaše, partizane ili ne zna već nijako je. Hrvatskoj je neophodna ovakva kurikularna reforma zbog toga što školstvo jednostavno više ne funkcionira. Mi trokiramo na svim nivoima i ako se ne dogodi promjena, ova država će propasti potpuno. Škola nam je jedini, ova reforma je jedini spas zapravo da nam se život u cijeloj državi promijeni, svima nama. Ja sam se ovdje priključila kao roditelj, isključivo iz osobnog motiva, jer evo u 9. mjesecu ulazim i sama sa svojim starijim djetetom u taj školski sustav i ono što čujem često od druge djece, od drugih roditelja je da je on takav kakav je, pun štrebanja, pun besmislenih činjenica, pun sjedenja koje je dosta neprirodno malenoj djeci. Sve skupa jako neprilagođen i u stvari ne potiče želju za učenjem i želju za znanjem, nego je da pače često uništava. I mislim da to stvarno, to je potpuno naopako i zato jako podržavam da se pokrenu promjene i svo ovo vrijeme mi je bilo drago da su se one pokrenule i da bi trebale sada krenuti nekad uskoro i stvarno mislim da ne smijemo gubiti vrijeme na puno političkih igara dok generacije prolaze kojima to znači život. Iz Splita je jasno i glasno poslana poruka kako Dalmacija diše kada je u pitanju reforma obrazovanja. Među brojnim porukama s govornice i transparenata upućen je zahtjev Saboru da jednoglasno podrži reformu, ovaj ekspertni tim i model. Prosvjednice su zatražili i da Sabor donese rezoluciju o obrazovanju kao nacionalnom interesu koja će obavezati ovu, ali i sve sljedeće vlade. Institut za europske i globalizacijske studije, Filozofski fakultet Sveučilišta u Splitu i Jean Monnet katedra za političke studije Europske unije u Splitu održavaju međunarodnu znanstvenu konferenciju pod naslovom Totalitarizam, historiografija, politika i kultura sjećanja u srednjoj jugoistočnoj Europi. Dekan Filozofskog fakulteta u Splitu Aleksandar Jakir domaćin je za 20 istaknutih domaćih i inozemnih predavača i jedan od moderatora panela dvodnevne konferencije. A evo, izuzetno mi je drago da smo uspjeli okupiti ovdje na Filozofskom fakultetu u Splitu u suradnji sa Institutom za globalizacijske studije, sa sveučilištem iz Uppsale i Švedske, 20 stručnjaka koji se bave raznim aspektima ideologije i prakse totalitarističkih pokreta koji je u 20. stoljeću, kao što znamo, najodgovornije za milijunsko stradanje. I da bi se o toj temi racionalno, na temelju činjenica, koncepata, progovorilo unutar akademske zajednice, mislim da je to pravi okvir, jer kao što smo svjedoci, u medijskom prostoru jako često se ljudi osjećaju pozvanima o tome raspravljati bez uvida u činjenice, u izvore, koristeći to u ideološke svrhe. Znači, ova naša podijeljenost, nažalost, je i proizvod tih nekih svjetonazorskih stavova bez nekog poznavanja dubljega, da to tako kažemo, uzroka i posljedica upravo tih ideologija u ime kojih je dolazilo do tih žrtava. Nesumnjivo je da su neka društva srednje i jugoistočne Europe formirana u povijesnom razdoblju snažne dominacije fašističke i komunističke totalitarne ideje. I dok je komunističko-socijalistički totalitarni eksperiment trajao gotovo pola stoljeća, te stoga je i ostavio značajniji društveno-politički trag u društvima, onaj fašistički bio je znatno kraći, ali je svejedno utjecao na procese izgradnje država i nacija, a njegovo nasljedstvo donekle je prisutno i danas. Stoga su značaj interes za konferencijom u prostorijama Filozofskog fakulteta na Peristilu bili neupitni. Odaziv je jučer prvog dana bio odličan. S moje strane volio bih da još više i studenata filozofskoga i ostalih sastavnica našeg sveučilišta sudjeluje. Nažalost, oni još nisu baš stekli naviku sudjelovati na tim znanstvenim skupovima, ali vidimo da imamo i publiku koja zanimaju izlaganja i mediji isto tako prenose glavne poruke i to mi je osobno također drago.
Cilj ove konferencije jest kroz komparativni i transnacionalni pristup istražiti, analizirati i predstaviti sličnosti i razlike dviju ideja, njihove nacionalne specifičnosti i nadnacionalne utjecaje, međusobne odnose, svakodnevnu praksu te njihov utjecaj na suvremena društva srednje i jugoistočne Europe.